lijep pozdrav. I u ovom videu moramo odrediti realne brojeve x i y tako da vrijedi sljedeći izraz. 27 minus 6 jednako x na treću minus y na treću i. Opet, i s lijeve i s desne strane znaka jednako imamo kompleksne brojeve. Ako je znak jednakost između njih, to znači da realni dio mora biti jednak realnom dijelu, dakle 27 mora biti jednako x na treću, a imaginarni minus 64, to je ono što stoji u zi, s lijeve je jednako minus y na treću. I sad ćemo lako riješiti ove dvije jednadžbe. 27 i x na treću, to je kao da piše x na treću je 27. Vadim treći korijen ili pogađam. Koji broj na treću daje 27? Aha, 1 na treću je 1, 1, 1, 1. 2 na treću je 2 puta 2 puta 2, 8. 3 na treću je 3 puta 3 puta 3, 27. Odgovor je x jednako je 3. Je li plus minus 3? Ako imamo jednadžbu, x na kvadrat je 4, koji broj na kvadrat daje 4? Odgovor će biti plus minus 2. I 2 i minus 2. Međutim, kad bismo stavili minus 3 i stavili ga na treću, dobili bismo minus 27, jer minus 3 puta minus 3 puta minus 3, imamo 3 faktora koja su negativna. Kod dvojice se poništi minus, ali ovaj treći ostaje, pa bismo dobili minus 27. To nije ono što tražimo. I još, y na treću je 64, znači y na treću možemo preseliti na lijevu stranu, jednako je 64 na desnu. Pogađamo koji broj na treću daje 64, 3 na treću daje 27, 4 na treću je upravo 4 puta 4 puta 4, upravo 64. Dakle, y jednako je 4. Evo, ovdje sam izbrisao rješenje 3. Dakle, x je 3, y je 4 su realni brojevi koji zadovoljavaju ovu jednadžbu. Hvala što ste gledali i ovaj video.